Draga Hrvatska, braćo, što je značio 10. travnja sa političkog stanovišta za hrvatski narod, to smo čuli mnogo puta. Malo je Hrvata koji godine 1968. za 10. travnja neće praviti sami u sebi svoju vlastitu analizu. Čine to oni koji su državu stvarali, ali i oni koji su je obarali, pa da skupa s nama postanu roblje. Hrvati su stvorili ne samo svoje stanovište, nego su u domovini i emigraciji nastojali staviti i na papir svoje dojmove, uspomene, doživljaje, ali i dokumente o onome što su napravili i što nisu dospjeli napraviti. Preveliki je to događaj, a da bi se mogao samo prešutiti. Zato ga nastojimo i prikazati onako kako nama konvenira, kakvim bi ga mi želili vidjeti. Htjeli bi opravdati sebe kao ljudi, kao grupe, stranke, organizacije i ideologije kako bi za sud povijesti ostalo što više dokumenata. Jer 10. je travnja jedna prekretnica od sudbonosne važnosti, te se tu prekretnicu može prikazati na jedan ili drugi način, ali ju se ne može zanijekati. Pokušat ću dati jedan prikaz hrvatske tragedije koju je proživljavao mali hrvatski čovjek. Ono što je on doživio, ne kao jedan događaj, kojega su donijeli i odnijeli vjetrovi povijesti, dobra i zla sudbina, kao jedan od tolikih ratnih zbivanja, nego nešto što je svaki hrvatski čovjek osjetio na svojoj vlastitoj koži, na svome tijelu, na svom životu, na životu svoje djece, očeva, na svom imanju, jednom riječju na svojoj vlastitoj sudbini. Ovakovi osobni događaji uvijek su bili odlučujući, sudbonosniji, jer se nisu mogli niti zaboraviti, niti mimoići, nego su bili čvrsto vezani uz čovjeka kao dio njega samoga. Potreba 10. travnja. Svi smo mi osjećali potrebu 10. travnja. Mi koji smo na školama slušali o tome da su nas srpski opančari oslobodili na Kajmakčalanu, na Crnom vrhu, na Solunskom frontu. Mi koji smo kao djeca dobivali čuške i batine kojima se je vrijeđao nacionalni ponos, kojima se govorilo da nismo narod nego neka nesvjesna smjesa koju su, eto, oni oslobodili, kojima su dali ime, državu, kralja, slobodu i svrhu života. Nama koji smo bili vješani radi bilo kakva dizanja glasa, radi bilo kakvoga čina, radi najmanje oporbe. Nama koji nismo imali prošlosti, koji nismo imali sadašnjosti i kojima je stavljena u izgled tamna budućnost. Osjećali smo svjesno potrebu jednog 10. travnja, pa makar nas koštao i sama života. Potrebu 10. travnja osjećali su i naši očevi, koji su se borili za vrijeme rata na tuđim frontovima, dobivali bitke i gubili ratove. Osjećali su potrebu da dođe jedan dan kada bi ginuli za svoje vlastite ideale, za svoju sadašnjost i za budućnost svoje djece. Tu su potrebu osjećali svi koji nisu izgubili ljudskog dostojanstva, koji se nisu mogli pomiriti sa mišlju da smo nesposobni umirati za sebe, na svojim ognjištima za svoje, za budućnost svoje domovine i svoje vlastite djece. Potrebu su osjećale naše herojske majke, koje su radi Hrvatske izgubile muževe i našle se kao moja majka sa čoporom malene dječice bez imetka, bez službe, bez penzije, progonjeni i sa teškom uspomenom pred očima. Srbi su nam pred ulaskom ubili oca. Izmrcvarili su ga, prebili i Boga u njemu, kako su znali reći, zatim ga na sami Božić bacili u podrum i polili vodom da ujutru osvane kao skup smrznuti ostataka tijela jednog snažnog, mladog, čestitog i poznatog čovjeka. I samo zato što je bio Hrvat. U južnim krajevima i posebno u Bosni i Hercegovini ljudi su jednostavno bili ubijani. Recimo nekoliko riječi o radosti 10. travnja. Mrtva Radića je hrvatski narod otpravio na Mirogoj sa vjerom da će se ispuniti njegova zadnja želja i oporuka nikada više u Beogradu. Čak su i predstavnici prečanskih Srba,
to jest Srba i pravoslavaca s ovu stranu Zemunskog mosta, jasno i glasno govorili da Jugoslaviju treba uništiti i da treba stvoriti Hrvatsku državu. Nisu to bili samo vojvođanski Srbi koji su se sramili svog srpskog porijekla, nego i najveći batinaš svih vremena, Svetozar Pribičević, koji je stvorio Jugoslaviju, ali izumio batine da tu Jugoslaviju održi na životu. Ni on nije bio dosta veliki Srbijanac, zato jer je bio Srbin, ali ne Srbin i Srbije. U Hrvatskoj je nestalo stranaka i počela se stvarati Hrvatska, jednostavno Hrvatska. Cijeli narod je bio u hrvatskom pokretu, pokretu za oslobođenje. A dok je narod skupljao stare kuburuje i oštrio hanđare, političari su i opet trepali o miru, o deklaracijama, o novim reformama, o novim pregovorima, o novim sporazumima i o novoj, tobože boljoj Jugoslaviji. Iz emigracije su se vratili u Hrvatsku neumrli književnik i pjesnik i državnik i borac Mile Budak i najveći junak Hrvatskog oslobodilačkog rata Jure Francetić. Vratili se zato jer nisu mogli izdržati nakon Marselja šikanacije talijanske policije i njeno šurovanje sa beogradskim agentima. Poglavnik i ustaše bili su internirani. Iz tobože nama sklone i prijateljske Njemačke morao je bježati Andrija Artuković u Francusku da spasi goli život pred novim manevrima novog srpskog gazde Milana Stojadinovića. U Mađarskoj, koja je znala gospodski s nama postupati, ali je i sama bila uz duvar prislonjena, morala je internirati sve ustaše i skorom sve Hrvate. Svaki put kad je Stojadinović išao vlakom iz Beograda u Beč i Berlin preko ove zemlje, svi su pa i bogalji hrvatskog porijekla bili internirani i svaki, i bogalji, i žene, i djeca čuvani sa po 5 i 6 oružnika. Pa ipak, čim je ratna huka stigla blizu nama, sav se narod igao, sav kao jedan, i u svim hrvatskim pokrajinama. Pokazalo se da nismo tamburaši, da nismo zaboravili uvrede, patnje i proljevenu krv, da nismo zaboravili želje stoljeća. Nestalo je te nakazne Jugoslavije u nekoliko dana, a njena vojska nije pružila ni jednu jedinu bitku koja bi ostala zabilježena u analima ratnih zapisa. Sada smo imali svoju državu, imali svoju pušku na svom ramenu, a nitko se od nas nije jedva i brinuo za to da bi imali svoje pare u svom džepu. Vreće sa dinarima, sa onim mrskim srpskim dinarima, su bile stavljane na lomače. Svi smo gledali na Drinu. Mladež je počela hitati u vojarne. Na svaku pušku bilo je 100 kandidata i na svaku odoru 1000. Hiljade rukopisa i originala knjiga odjednom bilo izvučeno iz ladica, skrovišta i tavana. Naši su intelektualci stvarali, ali nisu mogli tiskati u ropstvu svoja djela, kao što mnoge životinje instinktivno odbijaju umnažati se u kavezima i iza rešetaka. Oni su trebali slobode i u slobodi književnicu stvarali kao što se životinje slobodno množile. Netko je negdje napisao da je to bio deliri 10. travnja. Stoljećima smo ga očekivali i ima nešto u toj tvrdnji da je to bio pravi pravcati deliri. Jedna velika duhovna gozba, jedno neograničeno veselje koje može samo rob osjetiti kada postane sretan, slobodan. I onda dolazi Đurđev danak i hajdučki sastanak. Govorio sam o tome što sam osobno proživljavao. Neće biti zgorega da ovo dobro poslušaju oni koji u emigraciji čeprkaju po prošlosti i traže krivce. Krivce hrvatske tragedije, ali uvijek tako, samo tako da sebe prikažu pametnima, dobrima i hrabrima, a ostale zlima, glupima i kukavicama. Onih prvih dana naše sreće bio sam na službi na Markovu trgu, bilo kao osobna straža državnog poglavara, bilo kao organizator poglavnikove sigurnosne službe i uopće naše vojne organizacije. Kako ja, tako su i drugi sanjali o tome da nakon mnogo godina emigracije vidi moje. Ali daleko je bio Ljubuški, a posla previše. I baš kada sam mislio nekako skočiti da vidim moju dobru staricu i posjetim grob oca u Trebinju gdje je ležao, te zagrlim braću i sestre,
Im stare prijatelje i moj kamen, dođe nam vijest da je u selu Hrvatski Blagaj na Kordunu zaklana jedna naša obitelj. Još nismo imali ni vozila, nego smo rekvirirali jedan taksi i u pratnji dvojice ustaša i jednog civila otišli smo da vidimo što se je dogodilo. Istina, čuli smo već bili o poklanim i popaljenim Ilićima kraj Mostara i drugim zločinima, ali mislili smo da je to jedan od nekontroliranih događaja koje svaki rat sobom donese i jednostavno smo htjeli zaboraviti prošlost i osobno sam želio na grobu moga dobroga oca reći da opraštamo njegovim ubojicama i da je naša budućnost najveće zadovoljstvo za sve patnje i tegobe prošlosti. Događaj u Hrvatskom Blagaju, koji će biti poznat svima iz onih krajeva i vjerovatno nekom od vas koji ćete ove moje riječi čuti, pomutio je red mojih misli, mojih i mojih prijatelja. S tim mukama i mislima stigli smo u selo i već našli uznemirene ljude. Oca i majku su priklali i oni su umrli, ali za malu curicu je se dogodilo nešto posebnoga. Njoj je bila namijenjena posebna sudbina. Izvukli su je iz rijeke sa prerezanim grlom, ali je još živjela i mogla reći i jasno pokazati prstom na one koji su je priklali. Bili su to domaći Srbi, su seljani koji su donosili u mlin svoje žito i čija su se djeca igrala sa Marom Mlinarevom dok se žito mlilo. Nije se ni moglo misliti na neku osobnu osvetu, ni na imovinske i druge razlike. Pa ipak, tu je ležala mala curica od kojih 6 godina preklana grkljana. Seljani su nam pričali da je sve bilo mirno dok nisu stigli neki popovi i učitelji, te da se u školi održao sastanak domaćih pravoslavaca, koji čin je slijedilo veselje Đurđev dana i prezoru se čula pjevati ona stara četnička pjesma Spremite se, spremite četnici. Kada je orgija svršila, kićeno je društvo otišlo do usamljenog mlina i dovršilo orgije u krvi jedne male, siromašne i skromne hrvatske obitelji. To je bilo ritualno posvećenje nove epoke u duhu starih navada izraženih u obliku Đurđev danas hajdučki sastanak. Iz Zagreba su stigli jedna grupa mladih pravnika, neki svršeni, drugi tek možda brucoši, i među njima i poznati predvodnici zagrebačke alma mater Zagrebačkog sveučilišta. Bili su to svima poznati Grga Ereš, Joso Rukavina, Jupa Majić, Raspudić i možda još koji čijih imena se ne sjeća. Dolazili su da istraže čin i zločin. Mladi pravnici su gledali tijela preklane obitelji i Mare Mlinareve čerkice. Nešto se događa što nije bilo u našim predviđanjima, što nije uopće bilo shvatljivo našem mentalnom sistemu. Malo zatim počele su stizati crne vijesti iz drugih krajeva. Zapovjednik ustaške obrane, povratnik i stari borac Mijo Babić pada junački u Hercegovini sa nekoliko svojih drugova. Legendarni Jure Francetić i Ranko Boban jure prema Drini. Naš junački Ibrahim Vitez Pjanić organizira milicije. Lički junak Juco Rukavina brzo skuplja vojsku juri prema Kninu. Mene je zapalo ići na tromeđu, u prostor Korduna, Like, Krbave i Zapadne Bosne. Tu sam već bio našao nezaboravne krajišnike, junaka Alu Omamovića iz Stazina i poručnika Envera Kapetanovića iz Bihaća, koji su okupljali ljute krajišnike i išli u pomoć prema Kulenvakufu, gdje su gorili dvori kasnijega predsjednika hrvatske vlade Džaferbega Kulenovića, a crkva u Krnjeuši je još smrdila po zapaljenom mesu svoga župnika. Junak iz Like Matijević ostavio je sinovca Miru, koji je tada već skupljao preživjele i išao u borbu. Kod Oštrelja su četnici priklali dopukovnika Dombravskog Matkovića, koji je išao da primiri Hrvate i zaštiti Srbe. Supruga mu je bila Srpkinja, a on je bio jugoslavenski orijentiran. Pa ipak su ga zaklali. Iz Gračaca su stizali preživjeli Kardumi i drugi. U Donjem Lapcu je bila već proglašena Velika Srbija, italijanski kamioni već su prebacivali četnike s jedne strane na drugu, a smetali kretanje hrvatskih oružanih snaga. U Korenici su s Hrvatima punili jame
i navještavali rat do istrebljenja. Zato se i zove Titova korenica. Vojvoda Mane Rokvić već se hvalio da živog Hrvata neće biti ostati da pripoveda što se dogodilo. I kada sam stigao u Zagreb punušju gube i svraba da tražim oružje jer su naprema nama stajale kompletne jedinice sastavljene od Srba, predvođene od časnika, profesionalnih časnika i vojvoda i opskrbljene od Talijana, sažaljavali su me, svjetovali da odmorim živce jer da je rat svršio, te da ne može biti vojnički jedinica, da je to sve skupa glupo, te da je to stvar policijskih mjera ako bi nešto zaista bilo, jer da je rat svršio. Da, jedan rat je bio svršio, a drugi bio počeo. Tada se počelo pjevat crven je istok i zapad. Kada smo opkolili u Velebitu jedan četnički logor i uz pomoć lugara nečujno stigli do njih, našli smo nekih 50 ljudi, četnika, u šubarama sa redenicima, sa četničkim i kraljevskim kokardama, kako uče pjevati onu komunističku crven je istok i zapad, crven je sjever i jug. Njemačka i Rusija već su bili u ratu. Dok smo se naganjali sa četnicima i nastojali organizirati domaće milicije i zaštititi naša selja i živanj i njihov imetak, dotle se je dogodilo nešto što je dalo jedan drugi bijeg onome hajdučkom sastanku kakvog smo upoznali u malom selu u hrvatskom Blagaju. Domaći lugari su prepoznali ubijenog komesara. Bio je taj jedan poznati komunista iz Gospića. Isti je to bio sve elemenat, ista mržnja, iste metode, ali drugo vodstvo. Druga je bila dimenzija sukoba. Tada smo po prvi puta čuli ime Tito. I mnoga druga imena kasnije iskrsla su na kordunu, jer su Lasinje već napadali četnici iz Prkosa, ali su na čelu bili komesari i komandanti Zagreba i Karlovca. Hrvatska je država bila naslijedila od Banovine jedan logor u Kerestincu kraj Zagreba, kojega čuvala Mačekova seljaska zašta i zagrebački policajci. U tom logoru su bili internirani mnogi poznati hrvatski komunisti. Bili su se ugojili u logoru gdje su im obitelji donosile hranu, gdje su sasma bezbrižno igrali karte, čitali knjige i novine, rugali se iz Mačekove zaštite koja je sa istim odarama i škrlakima ostala iščuvati skupa sa starim zagrebačkim policajcima tu buduću elitu gerile na kordunu. Komunisti su napali bezbrižne čuvare, ubili i ranili nekoliko od njih, uzeli oružje i odšetali se na kordunu. Slučajno sam onog časa boravio na Markovu trgu i odmah pošao sa drugima za njima u potjeru. Rekli su, govorili ljudi, da ih je zemlja progutala, iako smo neke pohvatali nakon mnogo nastojanja, mnogo žrtava, borbe i krvi. Dok nije izbio rat između Njemačke i Rusije, između Hitlera i Stalina, hrvatski komunisti nisu pokazivali mnogo interesa za ono što se oko njih događalo, osim što su i sami bili prisutni kod razoružavanja jugoslavenske vojske i skrivanja oružja za budućnost. Ali onoga časa kad je Rusija ušla u rat, pokrenula se misteriozna mašina komunističke partije Jugoslavije i tako i njena hrvatska sekcija. Dok nije bilo tih ideoloških razloga, sve je bilo u redu i postojalo je uvjerenje da neće biti poteškoća s njima, jer Jugoslavije je i njima kosti lomila, ubijala ih i zatvarala, pa nije bilo razloga da ju brane, ali niti da napadaju svoju vlastitu zemlju, to jest Hrvatsku. Tek tada smo došli do gorkih spoznaja da su nad hrvatskom sekcijom vladali Titini ljudi, većinom hrvatski Srbi, a ne Hrvati komunisti, koji nisu imali skoro nikakvog upliva u životu partije.